Hrvatski para-taekwondo savez postoji tek 2 godine, a njegovi članovi već donose medalje s međunarodnih natjecanja. Nedavno su na 7. europskom prvenstvu, održanom u bugarskom Plovdivu, osvojili 4 medalje, od toga 1 zlatnu. Hrvatski para-taekwondo savez ima prostore u nekadašnjoj tvorničkoj menzi tvornice vagona Gredelj. Okuplja nekoliko para-taekwondo klubova, a financira se sam i uz potporu Hrvatskog paraolimpijskog saveza. 10. lipnja ove godine bio im je posebno važan, zbog osvojenih medalja na Europskom prvenstvu. Naša Biserka, ona ima već rezultat iz 2016. To je prva medalja u paraformama za Republiku Hrvatsku u Varšavi, u Poljskoj, i ona je sad tu broncu obranila i u Plovdivu. Ove su prostore manje više sami uredili i opremili nakon preseljenja tvornice Gredelj. Sad ovdje mogu održavati treninge, tečaje i natjecanja. Prostor bi uskoro trebali i formalno dobiti za dugoročno korištenje. Je li to bilo tvoje prvo veliko natjecanje? Da. Kako si se osjećao? Odlično. Srce mi je lupalo na 100 na sat. Super, i volim borbe, sve volim. Nastupaš u formama ili u borbama? Budem jednu formu, gdje posjeću borbe. Veliko zadovoljstvo. Zbog čega najviše? Pa, zbog uspjeha. Jednostavno volim trenirati. Rad s parasportašima iznimno je zahtjevan, traži vrlo individualiziran pristup, jer i emotivnost je ovdje veća nego u sportaša bez hendikepa. Prije svega oni vam jako žele se družiti, oni žele pričati, oni žele biti da ih se doživljava kao prihvaćeni članove zajednice. Planovi su veliki i ambiciozni, a konačno pronalaženje prostora za rad otvara i nove mogućnosti. Ponajprije učlanjivanje budućih para-taekwondo prvaka.